dragi moji, da nije ljubavi i glazbe ne bi svita bilo. I upravo zato je sa mnom danas glazbenik i kantautor Hrvoje Burazer Pavešković. Gospodine Hrvoje, dobro jutro i dobro mi došli u emisiju Pomalo. Dobro jutro i vama. I dobro jutro svim gledateljima Dijadore TV. Evo, vi ste mladi kantautor i glazbenik. Kažite mi, imate li sada koji nastup i o kojem se nastupu radi? Pa sigurno da ima. Božić dolazi, tu su razno razne zabave takvog tipa. I ovoga, sada je sljedeći nastup u petak u Maestro baru i foodu u Šibeniku. Odlično. Koju vrstu glazbe najviše preferirate kao izvođač? Pa gledajte, sigurno da je tu gravitiram prema dalmatinskim pjesmama, kao što su Džiboni, Oliver i Hari Rončević. To je nekakva moja domena glazbe kojom se bavim van svojih pjesama. Zašto baš takvom vrstom? Pa zato što se možda jedino s takvom vrstom mogu poistovjetiti, mogu je osjetiti, pa samim time i prenijeti publici. Pa mi je to nekako, ajmo reći, tangenta sa mojom glazbom, da je izveden kako takva pjesma to zaslužuje. Koliko ja znam, vama će uskoro izaći jedna pjesma. O kojoj se pjesmi radi i o čemu ona govori, naravno? Pjesma se zove Tu. Ona je jedna pop rock pjesma. Onako, poanta priče te pjesme da je feel good. Radi se o momentu zaljubljivanja i ljubavne tematike, ljubavni su motivi. I onako, baš mislim da je bombon od pjesme. Odlično, jedva čekamo čuti tu vašu pjesmu. Hoće li biti možda i spota za tu pjesmu? Hoće, bit će i spot. Sada je trenutno naglasak na samom audio dijelu pjesme. Spot će se snimati tako sljedeće godine, ali za sad je trenutno još mozganje oko pjesme i kako će biti njezin finalni zvuk. Možete li nam samo možda jednu kiticu otpjevati te pjesme? Evo, samo da mi sad i Dijadore, naravno ne samo mi kao novinari, nego i da naši gledatelji čuju. A nažalost ne smijem, tu su i ugovorom sam vezan za diskografsku kuću Menar, tako da morat ćete se još malo strpit, ali uskoro ćete znati cijelu pjesmu. Može, naravno, jedva čekam čuti, stvarno, evo, ja zaista jedva čekam. Kažite mi također, s kojim problemima se svi glazbenici i kantautori suočavaju? Pa, gledajte, mislim da je jedan od većih problema traženje autentičnosti u glazbi, kako bit van okvira glazbe, kako imati svoj zvuk. Toliko toga je kroz povijest izašlo, toliko vrsta glazbe, toliko pjevača, toliko velikih pjevača, i mislim da je zapravo traženje svog mjesta na sceni baš ono zahtjevno, a problem je kako naći nekakav zvuk koji će se svit publici, kako napraviti dobru pjesmu. I mislim da bi trebalo da bi čovjek trebao biti, odnosno umjetnik, iskren u glazbi, tako da tu istu glazbu može prinijeti publici. Kako slušatelji uopće prepoznaju koji glazbenik na neki način očarava svojom i glazbom i naravno njihovim glasom? Pa gledajte, mislim da je tu potrebno upravo ta iskrenost o kojoj sam malo prije pričao. Mislim da je potrebno biti iskren u onome što radiš i ne raditi to ofrlje, kako mi ovdje kažemo. I samim time, ako je pjesma iskrena i ako je, ima tu notu da se može pjevat, jer pjesma bi se trebala moći pjevat, mislim da bi se to trebalo prepoznati kao dobra pjesma. Kažete mi također ono što je vrlo bitno, mogu li glazbenici u današnje vrijeme samostalno opstati? Pa, evo ovako, na svom primjeru vam mogu reći da mogu, ali nažalost ja kao, ajmo reći, glazbenik, ajmo reći početnik u tom poslu, jer sam se tek počeo baviti glazbom od ovog ljeta ozbiljnije kad sam nastupao na Šibenskoj šansoni, može se naravno, ali treba biti jako uporan, treba raditi, treba tražiti nastupe i mislim da kasnije ovoga se može živjeti od toga. A kako vi kao glazbenik tražite uopće nastupe? Kako to funkcionira? Na koji način? Pa danas je to puno lakše s obzirom da imate društvene mreže, imate Facebook, imate Instagram, morate uložiti u nekakve stvari, morate se promovirati, morate izbacivati video snimke sebe kako pjevate, i puno je lakše nego prije
kad sam još prije nego što sam napravio pjesmu, idete od kafića do kafića i pitate jel se zainteresirani za live svirku i na slične načine i telefonskim pozivima. Sada je to malo lakše, sve pristupačnije putem društvenih mreža. Isto mi je onako, rekla bih, vrlo bitno pitati, vaše cijene su u biti svugdje drugačije. Kako prilagodite cijene tim kafićima, odnosno ugostiteljima? Pa gledajte, morate jednu tarifu zadržati, ali s obzirom, ne znam, ako idete svirati u dalje grado, idete u Zadar, idete u Split, idete u Zagreb, sigurno da će se cijena mijenjati jer tu je i putni troškovi i smještaj i slično. Dobro, Hrvoje, hvala vam puno na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala Dijadori TV, gušt mi je bio kao i uvijek i osim toga, u susret na dolazećim blagdanima, želio bi svim gledateljima Dijadori TV i svim građanima Republike Hrvatske sretan i blagoslovljen Božić i uspješnu Novu godinu. Dragi moji gledatelji, bio je to glazbenik i kantautor Hrvoje Burazer Pavešković, kojemu želimo puno uspjeha u daljem radu i puno, puno nastupa. Ja vas pozdravljam i vidimo se možda za nekoliko minuta, možda se nikad više i ne vidimo. Vidit ćemo. Ne, da nam to više nikad nisi Ajme, rekla. Ajme, Luce. A mi ovako, Luce. A mi ono u šoku.